Let's go! Elbow. Let's go! Podigni se da te završi. Ajde, Marjanović, podigni se. Podigni se da te završi. Što smije ti iće? Podigni se, Marjanović, hoćeš da te završim ili da si igram? Sveć po falu. Ispravi, nije ispravi. Sad, let's go! Nije. Sad će biti. Još jedna godina. Thank you.
Ima? Ima. Opa, nije kao na sparingu, a? Joj!